Šizoidna obrana je obrana koja kronološki nastaje prva. Znači, kad dolazimo na ovaj svijet, u stvari ona nastaje negdje od trećeg mjeseca u prenatalnom periodu pa do 12. mjeseca, znači nakon rođenja. Osnovna karakteristika šizoidne obrane je strah. Znači, ako je majka u periodu trudnoće bila pod stresom, znači pod velikim količinama kortizola, znači dijete to prima na sebe, ili u stvari nakon rođenja i samo rođenje je trauma, i ako ta trauma nije amortizirana na najbolji način, i u stvari nakon rođenja, ako mi dolazimo na nepripremljen teritorij, znači da su uvjeti u kojima sam došao bili hladni, zastrašujući, nije bilo dovoljno, znači, toga da amortizira te neugodna iskustva. Moje prva životna iskustva koje ja stičem, znači dolaska u novi svijet, ovdje nije sigurno. Ne? I u stvari, to mi se, znači, na neki način slaže u strukturu mog ega, ja to kasnije prenosim u život. Znači, ja se razvijam kao osoba koja na neki način je stalno organizirana oko straha. I u stvari jedini način na koji se ja mogu braniti od straha i koji mi je bio recimo dostupan u tom najranijem periodu je u stvari da se odvojim. Znači, bilo je previše neugodnih iskustava i u stvari ja tu koristim, znači, jednu od primitivnih vrsta obrane koju nazivamo disocijacija. Znači, ovdje nije dovoljno sigurno, ovdje nije dovoljno ugodno. Biti prisutan znači sve osjećat, biti prisutan znači biti povezan s vlastitim tijelom. U stvari ja se odvajam, svoju svijest znači odvajam od vlastitog tijela, odvajam od ovog trenutka i u stvari ja cijeli život provodim negdje u svijetu mašte, odvojen, znači nikad nisam do kraja prisutan. Jer znači ako jesam, ako se u stvari ono što recimo je cilj rada sa šizoidnom obranom je da se u stvari osoba dovede u vlastito tijelo, da se utjelovi. Ako se utjelovi, onda mora osjetiti samo onaj užas i teror od kojeg je pobjegla. I u stvari to je jedan proces koji je dugoročan.